Pozdrav ljudi! Strah od promjene je današnja tema i ključna poruka ovog videa jeste: ako imate strah od promjene, to znači da se promjena već dogodila kod vas. Sjetite se faza u kojima niste imali strah od promjene. U toj fazi ste živjeli život onako kakav jeste i vrlo je vjerojatno da ste bili zadovoljni sa tim načinom življenja. Onda se dogodilo nešto, neko nezadovoljstvo, nešto što je iniciralo promjenu unutar vas prvo. Možda u vanjskim uvjetima ste počeli primjećivati da se dešavaju neke različite stvari ili da samo vi primjećujete da se dešavaju neke različite stvari u odnosu na prije. Ali u stvari se dogodilo to da ste vi dobili potrebu da u životu ili poslu, na tom polju na kojem osjećate nezadovoljstvo i sada osjećate strah, da se promjena već dogodila. Da ste vi izrazili namjeru za nečim novim, za nečim što će vas bolje ispuniti od ovoga što je sada. I onda još u sve to niste sebi priznali da je to tako, nego ste potisnuli tu potrebu. I automatski se pojavio strah kao glasnik koji kaže: ti sada potiskuješ tvoju promjenu i nisi više u dobrom stanju zato što tu gdje jesi ne paše ti, a ti nećeš da priznaš. I tvoje stanje je sve lošije i lošije, tvoje emocije su sve gore i gore. Ti postaješ sve gore na poslu, ti postaješ sve gore u tom odnosu. To je znak da trebaš promjenu. A zašto ne poduzimaš promjenu? Zato što se bojiš. Ne znaš šta će se dogoditi. A ključno u tome je što u stvari ne znaš kako. Ne znaš kako da dođeš do novih rezultata. Ne znaš kako da dođeš u novu realnost. I to je ono što treba da naučiš. Treba da naučiš kako da upravljaš sobom, svojim uvjerenjima, svojim emocijama, svojim ciljevima, kako bi došao do te faze za koju si u stvari izrazio namjeru i zbog koje osjećaš strah. Takve stvari se uče na edukacijama i tome služi rad na sebi. Dakle, sve ono što ne znamo, ne moramo da znamo, nismo naučili u školama kako da stignemo u novu realnost, kako da manifestiramo novi odnos, kako da se riješimo problema koje trenutno imamo, kako da zaradimo više novaca, kako da kanaliziramo svoje emocije, kako da ostvarimo svoje bolje stanje, kako da se riješimo ograničavajućih uvjerenja, kako da bolje komuniciramo, kako da manifestiramo bolje odnose, boljeg partnera, kako da manifestiramo ljubav. Sve su to teme na kojima treba poraditi i ja vas ovim putem želim pozvati da nam se pridružite na upravo takvom treningu koji će osigurati da u stvari se bavite svim ovim temama i odnosima, dakle da ih razumijete i da uklonite toksične odnose, odnosno da riješite probleme u odnosima i uvjerenjima, da spoznate koja su vaša ograničavajuća uvjerenja i da ih se riješite tehnikama NLP-a, radom na sebi, i ciljevima, da saznate koji su vaši novi ciljevi i da vas ohrabrimo, da vam pomognemo da promjenom uvjerenja i stavljanjem u pogon novih ciljeva, da zajedno s vama prođemo taj put koji ne možete sami proći, kako biste stigli na svoj novi cilj, kako biste postigli ono što vaš sustav govori promjena se već dogodila, kako biste došli na taj cilj. I komunikacija koja je svakodnevna i svima je potrebna, i naučit ćemo vas tehnike za unapređenje komunikacije. 2 dana intenzivnog treninga NLP Power Up koje ćemo držati 27. i 28. petog online putem aplikacije Zoom. To znači da nam se možete pridružiti gdje god da se nalazite u svijetu. Čak i ako ste u kontrazoni vremenskoj, nema veze. Probudite se po noći i nikakav problem, ja sam to probala. Prepustite se,
Prepustite se promjeni i dozvolite meni i mom timu da vas provedemo kroz vašu osobnu transformaciju i dozvolite NLP-u da vam pomogne da postignete svoje rezultate i da transformirate jedan dobar dio života. 27. i 28.5. čekamo vas online. Ja vam se jako radujem. Vidimo se!